U šarenilu cvijeća, mirisima voća i ljetnoj ponudi povrća, jutro na Gruškoj pjaci bar na trenutak skrene misli s nekih tema i problema koje u sebi nemaju tako lijepe i žive boje. Nekad prepuni banci i mnoštvo ljudi samo su uspomene kojih su se neki prisjetili. Opala je puno pjaca. Da nisam ovdje odavno i da nemam svoje mušterije, ne bi trebalo stati nikako. Gruška pjaca je novo uređena i uvjeti su puno bolji no prije, pa ipak postavljaju se i određena pitanja. Kad dolazimo u neki grad, želja nam je upoznati njegovo bilo, vidjeti i upoznati sve one male ljude, njihovu kulturu, kulturu življenja, pa su tako vrata od grada Gruška pjaca. To je prvi kontakt s gradom. Nije su vrata od pila i od ploča lice grada, nego ova placa ovdje. Uvjete za prodavati cvijeće treba stvarati. Kako kaže naša sugovornica, najam je visok, no ni on ne bi bio problematičan da uključuje sve ono što bi cijena koju mjesečno izdava trebala pokrivati. Ja sad davam 2000 kuna za ništa, ja nemam ništa. Mjesečno 2000 kuna, to je ipak bi trebala imati neke uvjete za rad. U ponudi su se našle pomadore, balančane, paveruni, tikvice, pupatori, sve ono što je sezonsko i iz našega kraja, a cijene... Većinom oko 10 kuna se kreće. Cijene su skuplje nego u centrima. Ja inače kupujem ovdje jer ovdje je zdravija hrana, kvalitetnija i bolja. Jest nešto skuplja. A vjerojatno je to razlog što ljudi idu u centre, cijene, pa tamo kupuju hranu. Pjaca je mjesto gdje se mogu pronaći najbolji i najsvježiji domaći proizvodi, a ponuda na koju smo naišli može zadovoljiti sve one koji vole sezonsko voće i povrće. Danas je u ovoj sutonu života, ako smijem reći, najvažnije čovjeku to zdravlje. Pa mjesto da se zdravo hranimo, evo ovdje imamo prilike odabrati, jer ne prepoznavati živeznu namicu znači nezdravo živjeti svoju obitelj. Zato bih preporučio mladim domaćicama da malo bolje se educiraju, da pogledaju što kupuju i kod koga kupuju. Koliko nam tempo života dozvoljava odlazak na pjecu i pazili se gdje, što i kod koga kupujemo? Ja sam najmanje 3 puta tjedno na pijaci, najmanje, ali ciljano kupujem kod gospođa naših iz Župe i Konavala i Primorja, ciljano znam kod koga kupujem i što kupujem, ne sada, tijekom cijele godine. Koliko je raznovrsna domaća ponuda vidljivo je u svakom trenutku, a naši sugrađani znaju i za one proizvode koji nisu u svakodnevnoj ponudi. Paveruni, to je posebna vrsta plodastog povrća koji je tipičan za ovo podnevlje i ako se lagano pirjaju u poklopljenoj posudi na izvornom našem maslinovom ulju, to može biti visoki specijalitet koji prati mnoga jela. A i samostalna kategorija, on je toliko ukusan da može zadovoljiti i najzahtjevnijeg sladokusca. U ribarnici nismo zatekli puno ribara i ponuda je očito u iščekivanju sutrašnjeg dana kao i interes. Neko novo vrijeme zavladalo je i ovim dijelom pjace. Ima dosta i ribe iz uvoza. To uništava ovu našu. To je problem. Riba iz uvoza. Jer je dosta jeftinija i ljudi ne gledaju li freško ili nije, samo da jeftinije. I to se kupuje. Šušur koji je nekada bio dijelom pjace pomalo se izgubio. Kao da su se i u ovaj najlokalniji dio našega života uvukle neke sive boje. Pogled na šarenilo voća, povrća, cvijeća i naše župke, riječke, konavoke na trenutak je izmamio osmijeh, ali onaj u kojem se smjestila i velika količina sjete.